prihvatili su cijeli spektar tih socijalnih mjera za umirovljenike i djecu i za građane općenito, ali ono što vam mogu reći ovdje javno, ako reformisti budu u poziciji da strateški utječu, dakle da nemamo petljanja nikakvih tu nekakvih HDZ, pa će oni nešto tu muljat s sdp ako to bude jasna strateška pozicija reformisti SDP, sve što imamo u programu, socijalno, dakle puni obim socijalnih mjera, ne ovo parcijalno, ne, će biti obuhvaćen, djeca će dobiti 10.000 kuna, umirovljenici će dobiti tisuću božićnice uskrsnice, dići će se cenzus, sve besplatno, naravno, produži boravak i sve ono ostalo. Uh, I recimo to jasno, vidim da su tu neki kod vas o tome govorili, a niko nije spomenuo da je to bio ultimativni zahtjev reformista, ne, to su kao sad dobre mjere koje su u novom budžetu, ne.